10. travnja ove 2022. godine Hrvatska će obilježiti 100. obljetnicu rođenja velike, a po mnogima i najveće hrvatske pjesnikinje Vesne Parma. Ja sam Denis Derk, dugogodišnji novinar Večernjeg lista, koji sam s Vesnom Parom ostvario vrlo interesantnu suradnju, prvo kao novinar, a onda kao prijatelj i kao osoba koja je pomogla da objavi nekoliko zbirki svoje poezije tamo negdje 90. godina prošlog stoljeća. Među prvim knjigama koje smo zajedno objavili je Začarana čarobnica, jedna vrlo interesantna knjiga njene tada recentne lirike, a kasnije smo došli do zbirke Suze putuju, koja je dobila i nagradu Društva hrvatskih književnika Tin Ujević. Knjigu Posljednja volja Vesne Parun napisao sam nakon njene smrti. U nju sam stavio neke naše neobjavljene intervjue, ali sam također stavio i neke dokumente koje mi je Vesna Parun poklanjala ili davala na uvid tijekom naših višegodišnjih druženja. Isto tako, u toj sam knjizi objavio i fragmente njenih proznih zapisa, koji su zapravo bili zametak jedne zamišljene njene knjige, koju je ona nazvala Antologija nesretnih sudbina. U toj se knjizi htjela baviti hrvatskim piscima, prvenstveno pjesnicima, i to u višestoljetnom nizu, za koje smatrala da su imali nepravedno nesretne sudbine, da su bili nesvaćeni od društva i od okoline. U toj se zbirci htjela obračunati sa hrvatskim akademizmom, koji, nažalost, je neke od najvećih naših pjesnika, među kojima je to mogu spomenuti Tina Ujevića, držao jako daleko od nekakvih društvenih časti i počasti za njihova života. U toj knjizi Vesna Parun se dakle htjela obratiti svim svojim prethodnicima koji su itekako zadužili hrvatski narod i hrvatski jezik, na neki način su ga i obogatili i odredili i nekako usmjerili u budućnost, ali na tome im je malo tko rekao hvala. Tu nepravdu ona je htjela ispraviti. Knjigu nije uspjela dovršiti jer ju je smrt u listopadu 2010. godine spriječila u tome. Ipak u knjizi Posljednja volja Vesne Parun, iako to možda naziv asocira, dakle nije objavljen njen službeni testament, ali je objavljeno jako puno njenih misli i o hrvatskom društvu, ali i o europskom društvu, o poeziji, o životu, o smrti, o njenim prijateljima, o njenoj obitelji, iz koje je s najvećim poštovanjem uvijek govorila o majci Antici, Šoltanki. Uostalom, i svoje posljednje počivalište našla je baš na otoku Šolti, koja je ostala u najljepšem sjećanju još od djetinjstva. U knjizi Posljednja volja Vesne Parun, dakle, mogu se naći mnogi biografski i autobiografski podaci o Vesni Parun. U toj knjizi je objavljena i njena mala autobiografija koja ima samo nekoliko kartica, ali je vrlo interesantna. Isto tako objavljeni su i neki zanimljivi podaci, primjerice koja je njena najprodavanija knjiga, koje su njene drame igrane u kazalištu, koja su dijela ostala neobjavljena iza nje. U toj knjizi je objavljen i popis više stotina mladih zagrebačkih studenata koji su uhapšeni tamo 40. godina, još uoči Drugog svjetskog rata, i to samo zato jer su došli na jednu tribinu o Vladimiru Majakovskom. Dakle,
Knjiga Poslednja volja Vesne Parun je zapravo jedan kratki uvod u Vesnin život. Nažalost, njenu završnu biografiju, niti autobiografiju nemamo, ali možemo biti sretni što Hrvatski državni arhiv posjeduje ogromnu literarnu ostavštinu Vesne Parun, a u toj literarnoj ostavštini se nalaze i njeni autobiografski zapisi, koji o mnogim važnim trenucima iz njenog života, ali i života hrvatske poezije, ostavljaju trajni trag. Ja se nadam da će se tokom godina ti njeni zapisi postepeno objavljivati. Zato jer Vesna Parun, a i hrvatska poezija, to zaslužuju.